pripremljenih zvučnih zapisa napravimo master CD. Master CD zatim kopiramo u 50 primjeraka na prazne CD-ove. Porijeklo praznih CD-ova nije lako ustvrditi, međutim postoji malo informacija o proizvođaču na svakom CD-u. U programu za pisanje CD-a, na primjer CD Records na Linuxu ili Nero na Windowsima, tražimo ATIP, Absolute Time in Prigruf informaciju, te tamo iščitamo podatke o tvornici gdje je CD proizveden. Važno je da se CD-i pišu na brzini nešto manjoj od maksimalne koje omogućuje CD pisač da bi zapis bio što kvalitetniji. Nakon što su CD-i gotovi, valja ih jednog po jednog provjeriti kako nam se ne bi potkrao CD s greškom. Greška se najčešće očituje u krckanju, šumu ili preskakivanju zvuka. U međuvremenu vizualno rješenje naslovnice pripremljene za digitalni tisak odnesemo u tiskaru i otisnemo u 50 primjeraka ili ispišemo na što kvalitetnijem pisaču. Standardna veličina naslovnice je 12x12 cm i ona se sastoji od prednje i stražnje strane. Vizualno rješenje naljepnice za CD pripremimo za ispis. Pri izradi vizualnog rješenja treba imati na umu da stolni pisač koji se koristi za ispis naljepnica nije naročito precizan. Stoga valja pripaziti da veličina slova na naljepnica ne bude premalena kako bi bila čitljiva, te da rješenje ne sadrži precizne oblike koji prate vanjski ili unutarnji rub CD-a da bi se naljepnicu kasnije moglo centrirati. Prije samog ispisa svih 50 naljepnica potrebno je napraviti probne ispise kako bismo ustanovili jesu li grafička rješenja ispravno centrirana. Ako nisu, moramo ih malo pomicati lijevo, desno, gore ili dolje, dok ne ustanovimo da su na pravom mjestu. Naljepnice moraju biti jednako centrirane i što ljepše i urednije ispisane. Najbolji rezultati lijepljena naljepnica postižu se kombinacijom naljepnica i stroja za lijepljene od istog proizvođača. Svaka naljepnica ima središnji krug koji je moguće zgodno iskoristiti za ispis EGOBU BIC znaka koji kasnije možemo upotrijebiti kao zasebnu naljepnicu ili naljepnicu kojom zatvaramo kutiju od CD-a. Ispisane CD-e sa zvučnim zapisom, naljepnicom, pakiramo tako da u kutiju stavimo prvo CD na predviđeno mjesto, umetnemo naslovnicu, zatvorimo i sve zalijepimo malom kružnom naljepnicom. EGOBU BIC izdanja slobodno izgovorite, javno izvodite, kopirajte, modificirajte i besplatno skidajte s www.egobobits.net.